Četvrtu godinu Udruženje Srce za djecu koja boluju od raka u Federaciji organizuje druženje u Pionirskoj dolini sa djecom koja se trenutno liječe na hemato-onkološkom odjeljenju, kao i njihovim vršnjacima koji su završili liječenje. Pridružili su im se i učenici osnovne škole Safvet Begbašagić, koji su u humanitarnom bazaru prikupljali novac za izgradnju roditeljske kuće. Razvijati svijest građana o malignim oboljenjima kod djece te o važnosti pružanja pomoći njima i njihovim porodicama glavni su motivi svake aktivnosti ovog udruženja. Nama je cilj da, pored druženja dječice i roditelja, da informišemo javnost o malignim oboljenjima, o značaju pomoći ovoj populaciji, koliko je ovo oboljenje teško, s kojim problemima se suočavaju roditelji. A problema ima mnogo. Jedan od njih je smještaj za roditelje oboljele djece. Izgradnja roditeljske kuće je prioritet, radovi su u toku. Za neki mjesec dana grubi građevinski radovi bit će završeni, međutim nama je sad podrška izuzetno važna. Znamo da stanovništvo Bosne i Hercegovine prolazi kroz jednu humanitarnu katastrofu i situacija je vrlo teška, ali mi i dalje vjerujemo da ovaj naš projekat koji je značajan za dječicu i roditelje, da ćemo uspjeti završiti uz pomoć dobrih ljudi. Dobrih ljudi ima. 2000 maraka prikupili su učenici i nastavnici osnovne škole Safet Begbašagić na humanitarnom bazaru. Novac su namijenili za izgradnju kuće za roditelje. Prodavali smo svašta što nam je palo na pamet. I sve je točilo u humanitarne svrhe i ona cijela se škola potrudila da to sve organizujemo lijepo i svi razred su bili uključeni u to. Djeca smo umorni, dosta bili od bazara, ali to je najlijepi umor kad smo, znamo da smo nekom pomogni i da te pare idu u dobre svrhe. Po završetku druženja svi su posjetili gradilište roditeljske kuće gdje su učenici predali udruženju prikupljeni novac.